emisiji Sport u lokalnoj zajednici vodimo vas na otok Pašman u općinu Tkon, koja sa svega 790 stanovnika čini velike napore kako bi svojim građanima, ali i turistima, omogućila što kvalitetnije bavljenje sportom. Općina Tkon je jedna mala općina, bogata zaista prirodnim resursima, lijepim pješčanim plažama, razvedenom obalom. Što se tiče gospodarske grane, znači u današnje vrijeme ljudi se sve više bave turizmom, ugostiteljstvo, iznajmljivanje privatnog smještaja. Uz to naravno druga gospodarska grana je ribarstvo, koje u biti zapošljava sigurno 10% ukupnog stanovništva i koja je tradicionalna gospodarska grana od osnutka i još od davnina postojanja ovog mjesta i ovog otoka. Što se tiče mladih i općenito mladog stanovništva na otoku, s ponosom mogu kazati da ljudi ne napuštaju ovaj otok i ovu općinu, da ostaju tu, vraćaju se sve više nakon završenog fakulteta u većim gradovima i žele graditi svoju obitelj i svoj život baš tu kod nas u našem mjestu. U općini Tkon aktivno djeluje udruga mladih Kunjska dica koja zaista pomaže općini u organizaciji raznih ljetnih i zimskih manifestacija i koja je velika podrška nama u organiziranju svih tih bitnih događaja. Tako da imamo jedriličarski klub u kojem su zaista aktivni nekoliko mladića i neki od njih postižu zaista zavidne rezultate na državnim nivoima. Imamo šahovski klub unutar naše općine koji je nešto jako pozitivno za razvijanje i obrazovanje mladih osoba. Potiče ih puno na razmišljanje, razvija njihove sposobnosti. Nadalje imamo kulturno-umjetnička društva gdje obitavaju ovi stariji dijelovi stanovništva, znači imamo kulturno-umjetničko društvo Kunjka, imamo pučke crkvene pjevače koji zaista predstavljaju našu općinu na svim raznim manifestacijama i promiču našu općinu na najbolji mogući način. Uz to također imamo i dobrovoljno vatrogasno društvo Tkon koje je neizostavni dio ovog mjesta koje pomaže osim u nažalost nekim lošim aktivnostima gašenja požara i drugih stvari, isto tako uskače nam kako što treba logistički obaviti, pomoći u organizaciji raznih događaja i manifestacija. Također udruga imamo i športsko ribolovno društvo koje je isto veoma aktivno u raznim manifestacijama, u pomoći pri organiziranju raznih događaja. Logistički nam puno pomažu, pripremaju riblje proizvode tijekom ljetnih feštica, zimi pomažu u organiziranju nekih drugih događaja i eto, možemo biti zahvalni svim mještanima što su raspoređeni, ja ću reći, po svim udrugama od mladih do starih i svak sebe pronađe u nečemu što mu je zanimljivo, što voli raditi, a čime u biti doprinosi rastu i razvoju naše općine. Škrapik je jedinstvena međunarodna treking i trail utrka po oštrom otočnom kamenju koja spada u vrstu ekstremnih sportova. Svake godine održava se na Pašmanu, tako se ovogodišnji škraping održao 12.3.2022. godine. Natjecatelji na startu dobivaju kartu otoka sa ucrtanim kontrolnim točkama koje moraju proći u što kraćem vremenu. Utrka je podijeljena u 4 kategorije. Maraton, vrlo zahtjevna trail utrka koja prolazi duž cijele južne strane otoka Pašmana po škrapama. Stoga sudionici moraju biti dobre fizičke spreme kako bi uspješno prošli stazu, koja iznosi 45 km, znači nimalo lako. Challenger za sportaše i rekreativce željne avanture oko 20 km. Aktiv laganija staza od 12, te light obiteljska od 6 km za sve koji planiraju provesti škraping u zajedničkom druženju i ugodnoj šetnji u prirodi. Prilikom utrka natjecatelji prolaze zadanim kontrolnim točkama pored atraktivnih lokaliteta otoka Pašmana, te na taj način škraping osim sportskog poprima i turistički karakter u smislu upoznavanja sadržaja otoka i turističke promidžbe Hrvatske kao destinacije za aktivni odmor. Nakon 2 godine pauze zbog korone uspješno smo vratili zaljubljenike u škraping te smo okupili oko 900 natjecatelja koji nam dolaze iz 6 europskih zemalja: Bosna, Hrvatska, Njemačka, Mađarska, Rusija i Slovenija.
Krajnji rezultat je promocija sporta i turistička promidžba otoka te vrednovanje i očuvanje prirodne i kulturne baštine. Sljedeću godinu očekujemo još veći broj prijavljenih natjecatelja koje može očekivati zanimljiva staza koju ćemo najaviti početkom sljedeće godine. U sklopu škrapinga održava se i tradicionalni sajam otočnih proizvoda kao poticaj razvoja otočne proizvodnje i očuvanja autohtonih izvornih proizvoda sa otoka na kojem sudjeluje više od 40 izlagača sa brojnih jadranskih otoka. Kao priznanje kvalitete projekta škraping također ima oznaku HOP, hrvatski otočni proizvod. Što se tiče biciklizma, znači mi želimo u škraping imati još jedan veliki događaj u predsezoni, čime ćemo oplemeniti samu tu predsezonu kroz 5. i 6. mjesec. Odlučili smo se više okrenuti cikloturizmu, uređenju vidikovaca, uređenju biciklističkih staza. Što se tiče toga, upravo u tijeku smo pri završetku projektne dokumentacije novih vidikovaca koje planiramo izraditi na 2 područja. To se radi o brdu Straža, odnosno vrhu brda Straža i radi se o Pustogradu. Na ta 2 mjesta planiramo izgraditi vidikovce koji će biti zaista jedna dodatna turistička ponuda u našem mjestu gdje će ljudi zaista imati, odnosno gdje već sada imaju pogled na Kornate s jedne strane, na Pašmanski arhipelag s druge strane i zaista je zavidno doći tamo i gledati to sve. Općenito, ovo je 4. malonogometni turnir u Tkonu. Ovo je 4. godina, znači organiziramo ga kao udruga mladih Kunjska dica sa generalnim sponzorom koji su DVD Tkon te općina Tkon. S tim da cijeli otok sudjeluje u ovome da to digne na neku malo veću razinu. Ovo je sad, kao što sam rekao, već prije 4. godina. 5. godina će biti jubilarna, inače ekipe se prijavljivaju sa cijeloga zadarskog područja te i šire. Imamo neke su bile ekipe iz Zagreba u prijašnjim godinama, ali ove godine nažalost se nisu prijavile. Te pozivam ovim putem svih do godine da dojdu. Turnir se organizira kad je škur ili tako mrak, znači kad ribari nisu na ribi, te da su svi da su prisutni iz sela i šire. I ovim putem još jedan put vas pozivam, do godine dođite, prijavite se, znam da će biti zabavno i znam da nećete požaliti. Pa u mjesecu srpnju svake godine imamo tradicionalnu regatu Đir po Konalu koja se održava u mjestu Ugrinić koje također pripada sastavu općine Tkon. Svake godine bude oko 30 do 35 natjecatelja što je zaista zavidna brojka. Na njoj sudjeluju svi od mlade djece koji se bave jedrenjem, što sam već napomenuo, kroz jedriličarski klub, do najstarijih ljudi koji plove našim starim tradicionalnim brodovima i zato i samim time promiču našu tradicionalnu pomorsku baštinu. Također, nastavno na tu temu pomorske baštine, želio bih još spomenuti da smo ove godine i otvorili interpretacijski centar pomorske baštine u centru mjesta gdje ljudi svakodnevno mogu doći i posjetiti naš muzej gdje se nalaze postave svih pomorskih slika koje smo kroz sami projekt prikupili od domaćih ljudi, pomorskih tekstova i svega drugoga koji u biti govore kako se tu prije živjelo, kako su ljudi živjeli, lovili ribe, išli na more i u biti da je to bio način prehranjivanja u jednu ruku, a danas je to nešto drugo uz sami gušt koji je. Ove godine održana je zanimljiva moto utrka. Općina Tkon pozvala je udruge mopedista iz Slovenije koji su se odazvali pozivu te se na svojim Tomos mopedima provezli od Biograda preko Preka pa do Tkona. Mi v društvu, ki nas je 93, smo bili za to. Ovo je bio prvi susret mopedista u Tkonu. Zahvaljujemo turističkoj zajednici Tkon. Naše društvo mopedista broji 93 člana, a pozvali smo sva ostala društva iz Slovenije. Naša je želja dovesti sve mopediste iz Slovenije da pokažemo koliko nas je. V čim večjem številu, da pokažemo koliko nas je. Nas se je zbralo 88. Na ovoj utrci skupilo nas 80, pa smo među ostalim išli preko Preka i nazad na našim Tomosima. Već se sad radujemo susretu iduće godine.
Nadamo se da će nas biti puno više. So Tomosi vsi zdržali, se pravi, veselimo se naslednjega dogodka. Jaz upam, oziroma smo prepričani v našem društvu, da bo ta dogodek postal tradicionalen. Mislim, da jutri bo dan nepozaben, ampak majčkeno kasneje. Zdaj bi pa predal jaz besedo oziroma zvok. Zvuk od Kut Kunjke. Poslušajte, molim vas, okrenite se slobodno prema gospođama. Neka čujete naše izvorno pjevanje. Aha. Že se barka od kraja, odreže se barka od kraja. Nemoj moja draga plakati, ja ću ti se opet vratiti. Zdravo, mi smo člani društva Iskreni mopedisti, nas je 93 članova. U našem društvu nas je 39. Tu su i djevojke i dečki. U Hrvatskoj smo doista lijepo dočekani. Zahvaljujem vam na lijepom dočeku. Tako da imamo pa tudi srečanje vsakoletno, tako da pridite, tudi s Hrvaške, zelo lepo vabljeni. Hvala svim mopedistima iz Slovenije što su nam stigli, što je sve prošlo u najboljem redu što se tiče putovanja do Biograda. Moram se zahvaliti Jadroliniji koji su uveli izvanredni prijevoz i preveli ih sve u isto vrijeme, tako da su stigli u 7 sati u Tkon. Doček je bio fenomenalan, svi su bili oduševljeni i evo danas smo završili ovaj dan, to jest još nije završen, večera je u tijeku. Panoramska vožnja je prošla u savršenom redu, trajala je 60 km i znači start je bio 11 iz Tkona, a vozili su se do Preka i nazad uz stajanje u Pašmanu i u Banju i naravno u Preku. Zahvaljujem se turističkoj zajednici u Pašmanu koja je poduprela ovaj događaj, zahvaljujem se turističkoj zajednici u Preku i hvala svima što su nam pomogli da organiziramo prvi susret mopedista u Tkonu, ali ne i zadnji, zato što nadamo se da do godine stiže u još većem broju, još više mopedista, možda iz Hrvatske. Iako 10 km udaljen od Tkona, škola i sportska dvorana postaje uglavnom mjesto okupljanja stanovništva, jer se u dvorani ne obavljaju samo sportski, nego i brojni kulturni i svi ostali događaji važni za stanovništvo otoka. Osnovna škola Vladimir Nazor pokriva područje otoka Pašmana, znači sela od mjesta Tkon do mjesta Štrelac. Sve skupa broji oko 108 učenika, odnosno 108 učenika u prošloj nastavnoj godini. Što se tiče dvorane osnovne škole Vladimir Nazor Neviđane, naša dvorana je jedan polivalentan sportski objekt koji omogućava bavljenje s više sportova. To su naravno nogomet, rukomet, košarka, odbojka i sve ostalo što u principu otok treba. Ova dvorana je jedini sportski objekt na otoku, tako da u principu njezina važnost za ovaj otok je ogromna. U školi se osim tjelesnog odgoja održava izvannastavne aktivnosti. Međutim, kako je škola jednosmjenska, u popodnevnim satima je otvorena za sve ostale potrebe koje otok ima. Tako da se u školu održavaju treninzi iz nogometa. Tu već godinama vrlo kvalitetno radi nogometni klub Sveti Mihovil. Od prošle godine imamo i školu košarke Mažuretkinje, ali i više rekreativaca koji koriste ovaj objekt također u večernjim satima. Tako da, pogotovo u zimskim mjesecima, kod lošeg vremena, ova dvorana je jako bitna u principu za cijeli otok. Što se tiče ostalih organizacija koje koriste dvoranu, škola je tu uvijek spremna izaći u susret, znači bilo za održavanje raznoraznih kulturnih aktivnosti, manifestacija, koncerta, humanitarnih aktivnosti, donacija krvi Crvenog križa, kulturno-umjetničkih društava. Znači škola
ko god treba na otoku veći objekt zimi, naša škola je jedini takav objekt, škola uvijek izlazi u susret. Znači dvorana je idealna za tako neke situacije, tako da u principu koristi cijeli otok kad god to zatreba. Još sam ja kao dječak imao prilike imati tjelesni na otvorenom, to vam znači konkretno znači u zimskim mjesecima se djeca smrzavaju. To je tako, kao i tjelesnog nema za vrijeme kiše. Dvorana je ogromna promjena, ogroman korak naprijed za svaku zajednicu koju tu dvoranu dobije. Općenito bilo kakav napredak sporta, pogotovo kolektivnog sporta, je nezamisliv bez kvalitetnih sportskih objekata. Otok kao sredina nije velika sredina, znači ne može učenicima ponuditi velik broj sportova. Mi se tu oslanjamo na klubove koji već postoje, kao što je Sveti Mihovil u nogometu, škola košarke. Međutim, uvijek nastupa taj prijelaz koji je najkompleksniji, to je znači prijelaz u srednju školu, u kompliciranije sustave natjecanja, u juniorske, seniorske kategorije, gdje je Zadar centar naše županije. I tu se znači događa taj prijelaz koji je učenicima najteži, gdje najbolji njih moraju preći u veće sredine kod prelaska u znači, više kadetske, juniorske i seniorske kategorije. Mi imamo talentirane dečki su i djevojke također su talentirani, pogotovo za te kolektivne sportove. Najpoznatiji od njih je svakako nogometaš Marin Tomasov koji poslije ostvario karijeru i u domaćim klubovima, znači Hajduk, i poslije međunarodnu karijeru. A što se tiče planova škole, mi kao škola uvijek pokušamo pružiti učenicima što je moguće više izvan nastavnih aktivnosti, surađujemo na novim projektima. Ako se pokaže interes na otoku, mi smo uvijek tu spremni pomoći i u organizaciji na svaki mogući način da neka nova aktivnost dođe na otok i dođe u našu školsku dvoranu. Tako da mi pokušavamo to kroz naše školske izvannastavne aktivnosti, međutim tu smo naravno limitirani mogućnostima satnice, kadrom i tako dalje, ali podupiramo svakoga koji je spreman bilo što pokrenuti na otoku da dođe u našu dvoranu i započne s nekom novom aktivnosti. To su znači prije svega sad nogomet, a smo poduprli početak košarkaškog rada ovdje, tako da tu je problem, naravno, infrastruktura je u principu izvrsna, ali mi imamo 108 učenika. 108 učenika nije jako velika baza za više sportova. Tako da za 108 učenika, 2 kolektivna sporta, mažuretkinje, plesne grupe, u principu i nije tako malo. Znači, djeca imaju određeni odabir s čim se mogu baviti. U sportskom smislu svakako najveći ponos otoka Pašmana je Krešimir Ćosić. Krešimir Ćosić, naravno član obitelji Ćosić, potječe iz mjesta Dobropoljana na otoku Pašmanu. Kao što svi znamo, svoju karijeru započeo u košarkaškom klubu Zadar, da bi zatim ostvario velike međunarodne uspjehe, kako sa Zadarom, Cibonom, reprezentacijom Jugoslavije, do konačnog primitka u Hall of Fame. Krešimir Ćosić, osim kao izniman igrač, ostao je upamćen kao jedna posebna osoba i vrijednosti koje je on vjerovao, trud koji je on ulagao, smatrali smo da je potrebno prenijeti naše djece. Tako da smo jedan dio škole posvetili i uspomeni na Krešimira Ćosića. Hrvatski tenisači poznati su po sve značajnijim uspjesima i pobjedama na međunarodnim turnirima. Međutim, razgovarali smo s nekima od njih o tome koliko truda treba uložiti da bi se došlo do pobjede, a liječnik Hrvatske teniske reprezentacije govori o medicinskoj brizi koja se pruža članovima reprezentacije. Rođen sam u Zagrebu, tu sam počeo igrati tenis sa nekakvih 6 godina, malo više možda. To je to, u principu veći dio svoje mladosti sam bio u teniskom klubu Mladost. Doduše počeo sam u teniskom klubu Medvedgrad, ali sam onda do neke 20. godine bio u Mladosti i tu sam se nekako razvio. Imao sam dobru juniorsku karijeru, imao sam i dobru profesionalnu single karijeru, ali evo sad zadnjih nekoliko godina definitivno uživam u vrhuncu svoje karijere u parovima i mislim da sam napravio dobru odluku prije nekakvih 5-6 godina kad sam se probao prebaciti na to i evo sad stvarno uživam u ovome što radim i nadam se da ću to moći raditi još nekoliko godina na ovoj vrhunskoj razini.
Živim na baterijama odmah uz teniske terene i onda sam tako ko mali tamo lupa samo zid. U to vrijeme Mate Pavić trenira sa svojim ocem i sestrom Nađom i onda je mene to potaklo da sam počeo trenirati sa njegovim ocem Jakovom i to je sve tako počelo. A što se tiče najdražeg momenta, to je sigurno osvajanje Wimbledona u juniorskoj konkurenciji, jer to mi je do sad i najveći uspjeh u mojoj karijeri. Ja sam godinu prije, ko godinu mlađi, igra četvrtfinalist kvalifikacija, bio sam treći nositelj ove godine, tako da sam bio jedan od favorita, tako da ja sam znao da mogu ako igram dobro dogura daleko i na kraju se sve posložilo i ja sam otišao do kraja za titulu. Ovi rezultati Davis Cup reprezentacije sigurno donašaju veliku popularizaciju tenisa. Dovađanje turnira u Hrvatsku, što smo zadnje 2 godine doveli, znači challengere, futurese, nikada više turnira u Hrvatskoj i juniorskih i ITF turnira. To sve, pogotovo u manjim sredinama, puno popularizira tenis. S druge strane, krenuli smo sa tenis u školama zadnje 2 godine, gdje sva djeca imaju mogućnost besplatno trenirati, dobiti rekvizite, dobiti besplatne satove, 50 sati po cijeloj Hrvatskoj, tako da je to nešto što je vrlo bitno i da krenu ta djeca u tenis. S druge strane, i ta sama članarina do 10 godina ili prva članarina iza 12 godina, praktički do 10 je besplatna, do 12 smo smanjili na polovicu. Pa na način koji smo krenuli sa novim sustavom natjecanja, sa 3. rangovem koji su vrlo regionalnog pristupa, da djeca ne moraju više putovati daleko, da mogu igrati u vrlo blizoj svojoj okolini, da nema dosta troškova i da treneri, naravno, podržavamo i taj trošak da treneri voze djecu, a ne roditelji. Znači, klubovi sigurno su tu izuzetno bitni i ono što je, znači, najveća sad vrijednost ili najveći iskorak mora biti jačanje klubova, organizacije klubova i vraćanje profesionalnih trenera u klubove koji se mogu baviti, brinuti oko djece baš u tim uzrastima. Sigurno da je cilj do 14 godina da djeca, osim oni koji stvarno isplivaju u nekakve dobre velike igrače koji igraju po Europi, znači bitno je da nam djeca ostanu kada krenu u srednju školu, klubski igrači, momčadski igrači i ligaški igrači i da ostanu se baviti sportom. Pa moj dan počinje tako da se ja dignem negdje oko 8:15, 8:30 ujutro, treniram od 9 do 11 tenis, onda ide pauza, ručan, odmorim, onda ide drugi trening od 3 do 5 ili od 2 do 4, ovisno kako kad, i nakon tog drugog tenisa ide kondicijski trening od sat i pol vremena. Nakon toga idem doma i nekad izađem s prijateljima kad imam vremena, tako da to je nekakav moj dan gdje se trenira i nema puno prostora za nekakav vanjski život van sporta. Pa mislim, treniram cijeli život, pripremam se za te uvjete. U Splitu je inače liti jako vruće, tako da nemam stvarno problema s vrućinom i što se toga tiče. Tu treniraš da bi bio spreman igrat 4, 5, 6 sati u komadu, tako da to je normalno. Najteže do sam je bilo u Ekvadoru, gdje je bilo preko 45 stupnjeva, vlaga preko 80-85%, tako da i još sam tamo igrao 4,5 sata meč, to je, ajmo reći, neko najteže iskustvo što se tiče mečeva. I sam osjetio baš tu neku vrućinu da me ubila i da nisam mogao radi toga biti na nekom 100% nivou. Mislim, evo, ja sam sad skoro 34 godine, igram parove samo, treniram prosječno, evo, kad sam u Zagrebu ovako, treniram 2 sata dnevno tenis i 2 sata dnevno sam na kondicijskim treninzima, evo, to je nekih 4 sata sve ukupno i eto, to mislim da je u ovoj dobi nekako optimalno za mene. Sad ovisi, znači ako ste mlađi igrač, mislim da to treba biti još i više, ajmo reći, kad prelaziš u taj neki, u neki seniorski tenis sa 17-18 godina, kad si već malo se razvio, napuni si snage, mislim da teniski trebaš malo i pojačati. Ljudi treniraju po 3-4 sata dnevno i mislim da je to u redu. Zajedno sa kondicijom trebaš imati nekakav program od 6 sati dnevno.
i to trebaš držati. Naravno, onda čim postaješ stariji, to se nekako smanjuje, ovisi u kojoj si fazi natjecanja, da li si u pripremama, da li si u turnirima, ali evo, u principu ne bih rekao da se toliko razlikuju. Naravno, parovi, ja sad mogu pričati o parovima i o singlu, parovi ipak ljudi generalno igraju kad su u nekim kasnim godinama, niko ne počne igrati parove mlad, što je logično naravno, tako da sigurno do nekakve 27. 8. godine mislim da volumen treninga treba biti veći, onda možda se malo to i smanjuje, ali eto, to je nekako ovako grubo bi moje mišljenje. Tajna je način pristupa. Pristup je individualni, svakom se igraču pristupa individualno. Kroz dugi niz godina suradnje s njima zapravo znamo gdje su njihove loše točke i onda se djeluje na to. Današnja medicina stvarno pruža jako puno i u rehabilitacijskim metodama, ali i u metodama liječenja. To su primjena matičnih stanica, to je primjena ciljanih terapijskih postupaka. To je ono što primjenjujemo i na našim sportašima i nadamo se da je to način kako ih održati u vrhunskoj formi. Ajde, pričat ću o singlu. Parovi toliko nisu zahtjevni fizički u smislu da stvarno ne možeš izdržati te napore. Više je tu igra koja nekako igra vještine, pa koliko god da je vruće, koliko god da je sparno, ne znam, izdrživo je tih 3 seta odigraš i nije problem. Dok single, naravno, meni je uvijek bilo najteže kad su uvjeti bili, kad je vlaga bila jako velika, znači čak i vrućine u Australiji su podnošljive zato što je relativno suh zrak, dok je zrak vlažan sa nekih 30-35 stupnja, to je zaista pakao bio. Što se tiče podloge, pa meni je najdrža trava, trava mi je uvijek bila najdrža podloga, ali na nje nažalost nema toliko puno. Pa mislim, ne mogu reći da sam mrzio neku podlogu, volio sam sve, mislim da sam onako imao prilično solidne rezultate pojedinačno, nekako podjednako na svim podlogama. Sad čak možda bolje rezultate u parovima radimo na travi i na zemlji nego na tvrdoj podlozi, ali zaista evo volim sve tipove podloga, volim i igrati u dvorani. Evo, možda mi je najmanje drago igrati vani na betonskoj podlozi. U principu ima najviše turnira i najviše velikih turnira je na takvim podlogama, ali opet kažem, nije da ne možemo igrati tamo, igramo dobro svugdje, ali eto, to mi je možda najmanje drago. Pa nisam toliko daleko razmišljao šta bi nakon. Ja zaista volim ovaj sport i mislim da bi svakako želio ostati u njemu i nakon profesionalne karijere na neki način. Fizički se dobro osjećam, evo, da pokucam, nadam se da će me zdravlje poslužiti i ja vjerujem da evo, još nekih 4-5 godina se nadam da mogu ostati na razini, da se mogu još natjecati profesionalno. A poslije 40. zaista ne znam, ali kažem, volim ovaj sport i definitivno bi u nekom obliku volio biti i dalje dio toga. Ne? Pa moja želja je biti vrhunski tenisač, ako je moguće biti broj 1 na svijetu, svoj Grand Slam, ali nekakva želja mi je da mogu živjeti od tenisa, od sporta kojim sam posvetio cijeli život i kojeg treniram, tako da ja se nadam da ću moći živjeti od toga, da ću moći cijeli život biti u tenisu.